Đore Držić, odiljam se. Odiljam se, moja vilo. Bog da nam bude u družbu. Plač i suze i moju tužbu da bi znala, moja vilo. Odiljam se, a ne vijem komu ostavljam ličce bilo. Pokle ti je služba mila koji ti sam ja činio, a sad te sam ucvilio. Ostaj s Bogom, moja vilo. Odiljam se. Putovanje uzdiha je i srdačcem svaki danak, a na oči moje sanak da ne priđe, moja vilo. Odiljam se. Sila mi je putovati. O, gorka je moja sreća, od svijeh tuga ma najveća, da bi znala, moja vilo. Odiljam se. Ne uzdam se u dni kratke da te viđu srce moje, koje ostavljam da je tvoje. Ostaj s Bogom, moja vilo. Odiljam se. Ako drumak pomankaje, ter te život moj ne vidi, srce moje ne slobodi. Ostaj s Bogom, moja vilo. Odiljam se. Neka srce ne zabludi, da ne bude drugoj služit, a s tobom se ne razdružit. Ostaj s Bogom, moja vila. Odiljam se. Ja ti dadoh vjeru moju do života da te služim, a po smrti da te združim. Ostaj s Bogom, moja vila. Odiljam se. Govori se, pravi sluga i tko bude vjeran biti, uvijek neće izgubiti. Tko se bude potruditi. Odiljam se, moja vilo. O, kako ja, moja vilo. Odiljam se, a ne vijem kom ostavljam ličce bilo. Đore Držić, ugledni dubrovački pučanin i erudit, suvremenik Marka Marulića, u povijest domaće literature ušao je napisavši dijelo jezičnog izraza koje će se stoljećima kasnije nazivati hrvatskim književnim jezikom. Stric komediografa Marina Držića i rektor crkve Svih svetih rodio se 6. veljače 1461. Bio je predstavnik Dubrovačkog književnog centra, trubadurskog stila u ljubavnoj poeziji, kojom se narodnoj pjesmi približio ne samo riječnikom, već i metaforom, tonom i pojedinim slikovitim izrazima. Koristio se bugaršticom, najstarijom hrvatskom narodnom pripovjednom pjesmom, lirsko-epskog karaktera, ispjevanom u dugom stihu, najčešću 15 tercima i 16 tercima. Ona je evidentna u jednoj od najljepših njegovih ljubavnih uradaka, Odiljam se. Ova pjesma zabilježena je u zborniku mladog dubrovačkog vlastelina Nikše Ranjine iz 1507. Odiljam se na Držiću svojstven, spiritualan, diskretan, ali i tugaljiv način, pjeva o ljepoti svoje ljubljene, do odvraćanja od ovozemaljske ljubavi i okretanja onostranosti. U pjesmi pojavljuje se motiv bijele kože njegove vile, neuzračene ljubavi, patnje autora, no života i smrti. Ona je ispjevana u 16 tercu, jednostavna i toplo intonirana s prizvukom bugarštice. U novije vrijeme pronađena je njegova ekloga Radmio Ljubmir, napisana krajem 15. stoljeća. Ona je dakle prvo hrvatsko dramsko djelo svjetovnog karaktera i njome je otvoreno novo razdoblje hrvatskog kazališnog života, što je dostatan razlog da Đoru Držića upišemo i kao začetnika moderne hrvatske drame.